Ja sam imao želju u zimu da poslije samo 6 mjeseci provedim u Pazaru da se vratim ovdje. Pričali smo sa predsjednikom, međutim zakonski to nije moglo, tako da meni je drago što sam se sad vratio ovdje. Bukvalno smo se dogovorili za 5 minuta sa predsjednikom. Veliku ulogu je odigrao i pomoćni trener Marko Manči, tako da s njim sam stupio u prvi kontakt i opet kažem, brzo smo se dogovorili i meni je zadovoljstvo što sam se poslije godinu dana vratio kući. Kući sam, to je veliki plus za mene. Ogroman plus je što se radi izuzetno dobro, radi se prvoligaški. Pokušat ćemo sad, ne znamo koja će se liga igrati, međutim koja god da je, Radnički zaslužuje prvu ligu po svemu, tako da mi ćemo se svim silama boriti da Radnički bude prvoligaš ako igramo treću ligu poslije jedne godine samo provedene u treću ligu. Tako da mislim da ozbiljnim jednim pristupom i ozbiljnim radom možemo da postignemo ozbiljne rezultate i da vratimo put tamo gdje imamo mjesto.